Što to znači biti oštećen sluh? Osobe s oštećenim sluhom imaju poteškoća čuti cijeli raspon frekvencija slušnog spektra. Neki ljudi se rađaju s oštećenjima sluha, dok ih mnogi razvijaju tijekom vremena, zbog bolesti, ozljede, bolesti, starosti ili izloženosti glasnim zvukovima. Osobe s oštećenim sluhom mogu imati blage, umjerene, teške ili duboke gubitke sluha, ili mogu patiti od potpune gluhoće. Većina osoba oštećenog sluha teško se čuje, ali mogu imati koristi od pomoćnih uređaja poput slušnih pomagala. Oni koji pate od teškog, dubokog ili potpuno gubitka sluha mogu koristiti svjetlosne alarme, znakovni jezik, čitanje usana, pa čak i kohlearne implantate kako bi olakšali komunikaciju i pomogli u poboljšanju sluha. Gubitak sluha je tipično kategoriziran kao blaga, umjerena, teška, duboka ili potpuna, ovisno o sposobnosti osobe koja ima oštećenje sluha da čuje jasno zvukove. Osoba s blagim oštećenjem sluha može čuti zvukove mjerene na 25 do 40 decibela i više. Osobe s umjerenim oštećenjem sluha trebale bi moći čuti zvukove mjerene na 40 do 70 decibela i više. Osobe s teškim oštećenjem mogu čuti samo zvukove izmjerene na 70 do 95 decibela i više. Osobe koje imaju oštećenje sluha da uopće ne mogu čuti zvukove smatraju se gluhima. Gubitak sluha može nastati zbog blokade vanjskog ili srednjeg uha. Do zastoja može doći zbog nakupljanja tekućine, nakupljanja voska, stranih tijela, tumora, otoka ili bolesti. Ova vrstak gubitka sluha poznata je kao provodni gubitak sluha, jer blokira zvučne valove da dosegnu unutarnje uho. Senzori neuralni gubitak sluha, drugi tip gubitka sluha, javlja se kada struktura unutarnjeg uha, slušni živac ili slušni korteks mozga trpi štetu. Oba tipa gubitka sluha mogu se pojaviti istovremeno. Osobe s oštećenjem sluha mogu imati poteškoća u komunikaciji s drugima, zbog prirode njihovog oštećenja. Tradicionalni govor, čitanje usana, znakovni jezik pravopis prstiju i pisanje svih pružaju alternativne načine komunikacije za osobe oštećenog sluha govornici znakovnog jezika mogu pomoći gluhim i nagluhim osobama da razumiju što im se govori oni koji pate od teškog dubokog ili potpunog gubitka sluha često preferiraju čitanje usana kao najpraktičniji način razumijevanja osobe koja nije oštećena sluha pisana komunikacija iako je mnogo lakše ovladati, može učiniti da pojedinci s oštećenim sluhom budu socijalno izolirani. Oni bez oštećenja sluha mogu se lakše razumijeti osobama oštećenog sluha održavanjem kontakta s očima dogovore polako jasno. Slušna pomagala, svjetlosni alarmi i druga pomoćna pomagala mogu pomoći osobama s oštećenim sluhom da obavljaju rutinske dnevne zadatke. Slušna pomagala mogu povećati raspon zvučnih zvukova za mnoge osobe s oštećenjem sluha, dok ohlearni implantati mogu koristiti onima kojima slušni aparati više nisu učinkoviti. Svjetlosni alarmi mogu osobama s oštećenim sluhom dati na znanje kada telefon zvoni ili kada je netko ne vratima zatvoreni natpisi na televizijskim programima i tekstualnim telefonima također mogu biti neprocjenjivi alat za osobe s oštećenjem sluha